Nismo se pomaknuli s mrtve točke. Naime, mi smo tamo gdje smo bili na 12. sastanku, samo sad smo bogatiji za 2 sata istrpljivanja. Vlada Republike Hrvatske ostaje pri svom stajalištu da ne mogu više od 2% povećati osnovicu i da naknada za prijevoz bude na 1,20 kuna. Unatoč svim argumentima koji su na našoj strani, od toga da će rast u gospodarstvu ove godine, dakle 8%, od toga da imamo dakle, najmanju stopu nezaposlenosti i naravno učinka toga dakle, na neki način smanjivanje konkurentnosti, dakle, odnosno odljev ljudi iz javnog i državnog sektora. Znači, unatoč svemu tome, oni tvrdokorno ostaju na tih 2%, odnosno na tih 1,20 kuna. U toj situaciji, a prije nego što sindikati moraju povući svoj konačan potez, mi smo nekako odlučili dati priliku nekome tko je, ne trebamo govoriti, vrlo važan, a nije bio sudionik ovih pregovora, a to je naš premijer. I sindikati su zajednički, dakle, zatražili da do srijede se očituje Vlada Republike Hrvatske o spremnosti premijera da se uključi u rješavanje ovog problema. Naime, nije to toliki novac, bez obzira što je svaki novac velik, nije to toliki novac da se ne bi moglo naći kompromisno rješenje. Mi jesmo ovdje govorili o tome u kom smjeru bi išlo to kompromisno rješenje, ali ja ne bih sada to podijelio s javnosti. U svakom slučaju, ako ima dobre volje, a mi se nadamo da ima, ovaj spor za sada bit će ipak riješen na način da ponajprije budemo zadovoljni, ne mi u sindikatima, nego oni koje mi predstavljamo, na neki način i da s druge pak strane to rješenje bude održivo za Vladu Republike Hrvatske.